A drugo, gospodine Grmoja, ako vam se ratuje, uzmite pušku i idite u Ukrajinu braniti Ukrajinu. Hvala lijepa poštovani predsjedniče, u ime Kluba saborskih zastupnika HSS-a i Radničke fronte tražim stanku od 10 minuta na istu temu. Vi ste rekli da vjerujete da je slučajno. Ne može to biti slučajno. Ne mogu ja sad uzeti ovaj mobitel i slučajno gađati gospodina Stiera i pogoditi, govorim, figuriram, a da kolege Hasanbegović i Prkačin to ne vide. Ne vide jer su na mobitelu. E, tako je. Znači, nisu vidjeli ni Mađari ni Rumuni jer nisu gledali. Znači, to ne može biti slučajno. Ako oni gledaju i čuvaju Stiera, pod navodnicima govori, ako ga čuvaju, ja ga ne mogu pogoditi, bacit ću mobitel, Prkačić će dignut ruku, Hasanbegović, ajde, može i... Jedan će dignut od njih dvojica. Ja Stiera ne mogu pogoditi, dakle, ovo nije bilo slučajno. I da je palo to negdje na Sljemenu, a još bi mogao progutati ili bi mogli progutati da je slučajno. To je palo u centar glavnog grada države članice NATO saveza. To nije bilo slučajno. To što su naše službe spavale, to može biti slučajno. Oni spavaju tak tak cijelo vrijeme. Ali što je radio NATO? Ili što mi radimo u takvom NATO? I da li je onda opravdana priča koju nam prodaju već 10 godina i meni su prodali, da smo eto sigurni jer smo dio NATO saveza? Ja mislim, a današnji događaj je to potvrdio, da nismo sigurni jer i Hasanbegović i Prkačin, odnosno i Mađarska i Rumunjska spavaju. Hvala lijepo. Dobro, kolega Beljak, ja bi se ipak suzdržao od komentara jer radi se o puno sofisticiranijoj stvari nego što su naši kolege koji hvataju mobitele, pa sačekajmo ipak. Sačekajmo sa istragom, nemojmo banalizirati stvari i kao što sam već kazao, očekujemo da nadležne institucije izvijeste hrvatsku javnost o tome što se je točno dogodilo. Kolega Deur, izvolite. Hvala poštovani predsjedniče, tražimo u ime Kluba Hrvatske demokratske zajednice stanku od 10 minuta da još jednom jasno obrazložimo zašto je bitno da je Hrvatska kao članica NATO-a sa svojim partnerima američkim i europskim, baš u Mađarskoj, sa postavama Hrvatske vojske, zašto je to bitno danas i zbog sigurnosne, ne samo situacije koje se događa u istoku Europe, nego i iz prošlosti Hrvatske države. Što se tiče same letjelice, i sam ministar obrane je jasno obrazložio da je ta letjelica praćena onog trenutka kad je ušla u zračni prostor Republike Hrvatske. Poštovane kolege, još jednom, nemojte sijati paniku odavde iz Sabora prema našim građanima. Hrvatska je sigurna zemlja, članica NATO-a i dopustite službama da jasno, da baš što ste vi našli smiješno. Kolege, niste, da, a što je smiješno? Dopustite. Mislim da nije situacija za smijeh. Molim vas. Dopustite. Molim vas. Ajde, kolege, samo malo, kolega Deur. Ajde, budimo ozbiljni. Pa mislim, prošla je kroz Mađarsku, nije nitko reagirao. Dakle, mi smo imali samo 7 minuta. Ne bih od toga radio šale jer je ozbiljna stvar. Svi ste vrlo ozbiljno diskutirali i zatražili smo i kao Sabor da nadležna državna tijela, institucije koje su za to zadužene, što prije i što žurnije izvijeste javnost o tome što se je dogodilo. Ali nemojmo se smijati. Nitko od vas ne zna puno o tom poslu, niti... Oprostite, to je rekao predsjednik Republike, koliko sam izvješćen, kao vrhovni zapovjednik oružanih snaga. Dakle, zašto se vi tome smijete, meni to nije jasno. Izvolite, kolega Deur, nemojmo hvala, se smijeti. Hvala, predsjedniče. Još jednom apeliram na kolege da uistinu imaju poštovanja i da imaju povjerenje u Hrvatske sigurnosne službe, u Ministarstvo obrane, koje će izvijestiti, vjerujem, u cijelom ovom procesu koji se događao. Nemojmo širiti paniku, svi smo zabrinuti i sigurno da je ozbiljna stvar. To se svi slažemo, ali dopustimo
da Hrvatskoj kao članici NATO-a i ozbiljnoj Hrvatskoj vojsci sa svim institucijama da na vrijeme i kvalitetno izvijeste i Hrvatski sabor i hrvatsku javnost. Dajte toliko, imajte, nemojte raditi aktivizam na vrlo ozbiljnim stvarima i vaš osobni čin politikanstva. To je nešto opasno i u ovom trenutku mislim da to nije u interesu. Dajte, ako ste već u Hrvatskom saboru, imajte povjerenje u institucije koje ste tu rado došli u instituciju, a pokazujete nepovjerenje prema drugim institucijama. Hvala vam. Imamo dvije povrede poslovnika. Kolega Grmoja, izvolite. Povrijeđen je članak 238. Ja se slažem s kolegom Deurom da je neozbiljno od lijeve opozicije koja se smije ovako ozbiljnoj situaciji, ali isto tako je jako neozbiljno od vas, kolega Deur, da kažete da je sve u redu, jer postavlja se pravo pitanje ima li Hrvatska protuzračnu obranu kratkog dometa i jesmo li mi uopće u tih 7 minuta o kojima govori predsjednik Hrvatskog sabora mogli reagirati da smo željeli reagirati. To je pravo pitanje. Hvala vam kolega Grmoja, to nije bila povreda poslovnika, ali neću sad uopće davati opomene. Ajmo sačekati da kažu oni koji su puno kvalificiraniji od nas što se je zaista dogodilo, da stvarno od ove teme ne radimo sada politikansku raspravu. Kolega Beljak, izvolite. Hvala. Povrijeđen članak 238. Gdje se ne vrijeđa samo zdrava pamet svih saborskih zastupnika, nego cijele nacije. Dakle, reći nakon ovoga što se dogodilo da je Hrvatska posve sigurna zemlja, da bi trebali vjerovati institucijama, to je uvreda. Meni osobno, vjerujem svim saborskim zastupnicima, pa čak i ove iz vladajuće većine koji moraju dizati ruku za, a ovo što je kolega Grmoja rekao da je bilo smiješno, bilo je tragikomično. Tragikomično. Hvala kolega Beljak. Ajde, ne, nemojte, dajte, ajde molim vas ljudi, pa zar i od ovoga moramo sada raditi raspravu ovako niske razine? Pa dajte da molim vas budemo ozbiljni. Kolega Deur, izvolite. 238. Poštovani predsjedniče, pa sigurno da je ozbiljna stvar, to smo svi svjesni. Ja sam samo rekao da moramo vjerovati u institucije koje rade na istrazi i da sačekamo kvalitetnu istragu da možemo svima nama da bude jasnije što se točno dogodilo. Nemojmo biti tu neozbiljni i aktivizam raditi preko ovakvih stvari. Gospodine Beljak, vi ste tragedija cijelom HSS-u i cijelom sustavu. Kad ste vi u pitanju, najređe se možemo moliti Bogu i čak ne gledati u vas. Dobro, ajdemo sada, molim vas. Dobro, samo malo. Samo malo, molim vas, kolegice i kolege. Ajdemo zastati sada sa ovom nepotrebnom raspravom koja se pretvara u međusobno prepucavanje bez ikakvog smisla i pameti. Dajte da institucije vide o čemu se radi, da oni koji su za to zaduženi pravodobno, što brže izvijeste javno što se je dogodilo. Nemojmo, neće, ovo što radimo nije korisno. Ovo nije korisno. Kolega Fabijanić, izvolite. Povreda poslovnika, je ipak povrijeđen članak 238. jer su uvrijeđeni kolege iz opozicije koji bili su u dilemi da li smijati ili plakati se što se tiče onoga što se dogodilo. Zamislimo da letjelica slučajno pogodila majku s djetetom u kolicima. Da li bi izgovarali iste riječi koje se sad odgovaraju? Odustajem od povrede poslovnika i apeliram na parlamentarnu većinu da se odgovorno ponaša u ovoj situaciji. Dobro, kolega Grmoja, ponovo izvolite. Dakle, povrijeđen je članak 238. Očito se kolega Beljak i ja nismo dobro shvatili. Ja se slažem s njim da je tragično ovo, da se nije reagiralo, ali postavlja se pitanje isto i vama. Je li Hrvatska uopće mogla reagirati, imamo li mi protuzračnu obranu kratkog dometa? I zašto dio lijeve opozicije uvijek na amandmane, na proračun skida novce koji su namijenjeni Hrvatskoj vojsci? No. To je pitanje kolega za Grmoja, vas. Ajde, molim vas, sad otvarate potpuno nove neke teme, nemojmo to raditi. Evo još kolega Beljak i ja vas zaista molim onda da prestanemo s raspravom. Hvala lijepa. Moram reagirati 238. Dakle, prvo zato sam osobno spomenut. Osobno sam spomenut i to od čovjeka koji je dio pravomoćno kriminalne organizacije i koji će mene prozivati za bilo što. A drugo, gospodine Grmoja, ako vam se ratuje, ako uzmite pušku, idite u Ukrajinu, branite Ukrajinu. Nemojte
sa pozicije političara iz udobne fotelje slat bilo koga u rat, dizat proračune itd. Ako vam se ratuje, puška u ruke, u Ukrajinu, nije nikakvi problem. A ne pozivati i kuriti vatru dodatno. Dobro, kolegice i kolege, jeste vi svjesni što vi sada radite? Dakle, mi imamo glasovanje o sudjelovanju Oružanih snaga Republike Hrvatske u sklopu aktivnosti i ojačane budnosti NATO-a u Mađarskoj. Samo malo. Nama se dogodio jedan vrlo neugodan incident za koji još ne znamo točno što se je zbilo i koji su razlozi, da li je bilo neke namjere, da li je slučaj. I vi sad od toga radite raspravu vrlo, vrlo niske razine. Pa nemojmo to činiti, pa bacamo jako ružno svjetlo na sam Hrvatski sabor. Budimo odgovorni u ovome trenutku, ozbiljni i pošaljimo poruku našim građanima da je Hrvatski sabor mjesto gdje ćemo u ovako zahtjevnim vremenima voditi ozbiljne rasprave i ozbiljnu politiku. Pozivam vas sve da se smirite. Kolega Petrov, izvolite. Poštovani, Klub Mosta traži stanku vezano za ovu točku. Klub Mosta će podržati sudjelovanje Oružanih snaga Republike Hrvatske u aktivnostima NATO-a u Mađarskoj bez daljnjega, ali ono na što moramo upozoriti, ono i za što javnost traži odgovore vezano za naše oružane snage, vezano za ovaj događaj, za ovu nesreću koja se dogodila prije nekoliko sati, javnost i mi tražimo odgovore na jedno vrlo jednostavno pitanje. Kako je moguće da neidentificirana letjelica uđe u hrvatski zračni prostor, bude u njemu 7 minuta, padne na naseljeno područje glavnog grada Republike Hrvatske i da nitko ne reagira? Drugo, je li to znači da Hrvatska nema protuzračnu obranu? Treće, je li to možda znači da je netko otvorio zračni prostor pa da se namjerno ne želi reagirati kako neki govore sada iz vojske? Kako god, za nas je skandalozno da je se dogodila situacija u kojoj je naše nebo bilo potpuno nebranjeno, da je doletjela bilo kakva letjelica i da se srušila na naseljeni područje glavnog grada, da nitko nije reagirao i da 12 sati nema apsolutno nikakvog objašnjenja. Potpuno skandalozno. A ja bih stvarno molio vladajuće, oružane snage, da daju odgovore, da daju jasne i precizne odgovore, ako ne žele da se sije doslovno panika i strah među građanima Republike Hrvatske. Vjerujem da se svi slažemo, svi zastupnici i zastupnice, da ćemo od nadležnih državnih institucija dobiti odgovore na pitanja koje je postavio kolega Petrov. Nadamo se da se radilo o slučajnom incidentu, a o reakcijama moramo saznati naravno od onih koji su za to nadležni. Tako da očekujemo u što skorijem vremenu da i glavni stožer i Ministarstvo obrane i svi oni koji su uključeni u takve operacije javnost izvijeste o tome što se je točno dogodilo.